Debeljca za prvi logistički centar kompanije Lidl BH DU. Evo, kada je u pitanju općina Kiseljak, sve kiseljačanke i kiseljačanke, čast mi je da mogu u ime svih nas s područja općine Kiseljak prije svega pozdraviti gospodina Toljana Papađorđija, njegovu ekscelenciju veleposlanika Republike Njemačke u Bosni i Hercegovini, gospodina Tomasa Fičena i predstavnicu delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini, gospođu Antonelu Di Sandri. Kad je u pitanju općina Kiseljak, obično se asocira na mineralnu vodu. Je, u istinu, Kiseljak je prepoznatljiv po mineralnoj vodi, nadaleko čuvenoj. 130 godina punjenja eksploatacije. Dalje, kiseljačka pogača, rađena na mineralnoj vodi. Banjsko lječilište, opet mineralna voda. Ugodni, prijatni i dobri domaćini, kiseljačanke i kiseljačani. I ove četiri značajke dodajemo još jednu jako važnu. Kiseljak će biti prepoznatljiv po Lidl BiH. Čast nam je što je Lidl izabrao općinu Kiseljak kao pouzdanog i sigurnog partnera u realizaciji jako bitnog projekta, ne samo za općinu Kiseljak, ne samo za regiju, usudim se slobodno reći za Bosnu i Hercegovinu. Pored svega onoga što smo mi učinili kao općina, kao lokalna zajednica, da bi uopće Lidl bio danas ovdje, da bismo položili kamen temeljac i krenuli ovu vrijednu investiciju, ovo je 100 milijuna eura, a dovi 100 milijuna eura sigurno je bilo još nekih 10 milijuna eura i iza toga će biti još investicija u strani Lidl BiH.